Povodom obilježavanja 80 godina od osnivanja dnevnog lista Pobjeda danas je javnoj predškolskoj ustanovi Zagorka Ivanović donirano 80 sadnica koje će biti posađene u dvorištu vrtića. Sadnjom stabala daje se doprinos očuvanju životne sredine i uljepšanju ambijenta u kojem djeca borave. Direktorica Cetinskog vrtića Maja Mićunović zahvalila se na ovoj vrijednoj donaciji i Pobjedi čestitala njihov jubilej. Želim da uputim zahvalnost svima koji su inicirali i realizovali ovaj značajan projekat. Botanička bašta sa svojih 80 raznovrsnih stabala značajno će oplemeniti i urediti dodatno dvorište naše vaspitne jedinice i svakako da će unaprijediti kvalitetu, ali i samu realizaciju fizičkih aktivnosti. Gradonačelnik prijestolnice Cetinja Nikola Đurašković čestitao je dnevnom listu Pobjeda jubilej i zahvalio se na ovoj sjajnoj donaciji u vidu botaničke bašte koja će oplemeniti prostor Cetinskog vrtića. I koji će biti na usluzi kako osoblju, tako mališanima ove predškolske ustanove, ali i svim građankama i građanima Cetinja. Ovo je zaista jedan sjajan primjer društvene odgovornosti koji će, vjerujem, slijediti i druge kompanije, kako sa Cetinja, tako i s cijele države, a prijestolnica će naravno uvijek biti na raspolaganju da sa posebnim zadovoljstvom učestvujemo u ovakvim i sličnim projektima. Direktor i glavni i odgovorni urednik Pobjede Nenad Zečević kazao je da su povodom proslave jubileja 80 godina postojanja donirali dvije botaničke bašte, jednu osnovnoj školi Vuk Karadžić na Zabjelu i ovu najstarijem vrtiću u Crnoj Gori. Pobjeda i Cetinje su neraskidivo vezani. Pobjeda se na Cetinju štampala puni 10 godina od 1944. do 1954. i to nas čini jako ponosno. Lijep dan, lijepo druženje i nadam se da će ova botanička bašta pomoći našim mališanima da se lijepo druže i igraju. Predstavnik Adriatic banke, koja je sponsor ove botaničke bašte, Marko Borozan, rekao je da oni ovom inicijativom žele da utiču na podizanje svijesti kada je u pitanju očuvanje životne sredine, a dnevnom listu Pobjeda je čestitao jubilej. Imamo jednu edukativnu ulogu svega ovoga, jer će oni biti u prilici da se kroz igru upoznaju sa, po prvi put susretnu sa nekim osnovnim botaničkim pojmovima, kao i da se upoznaju sa dijelom bogatog svijeta biljaka. Još jednom želim da istaknem da nam predstavlja izuzetno zadovoljstvo da podržimo ovakve događaje, posebno sa jednom važnom simbolikom, jer se ovo sve dešava u sklopu najstarije vaspitne ustanove u Crnoj Gori, je li tako? Te sam uvjeren da i Adriatic banka na taj način dodatno iskazuje svoj odnos kad je u pitanju društveno odgovorno poslovanje. Dnevni list Pobjeda 24. oktobra slavi 80 godina postojanja i imaće niz aktivnosti kojima će obilježiti ovaj veliki jubilej.